Danas ću, moji dragi gledatelji, pomoći svima vama koji se borite protiv same anemije. Anemija je danas izuzetno učestala bolest koju prati milione osoba zapravo diljem svijeta. Naravno da postoje prirodni lijekovi koji mogu danas pomoći i o tome ću vam danas zapravo pričati i na kraju emisije ću vam dati jedan specijalan čaj od ove biljke koji ima mnoge zdravstvene blagodati. Saznaćete zapravo što je anemija, koji su glavni uzroci, pa ajmo u drugom dijelu emisije saznati kako ćemo prirodno i sigurno rješavati ovu vrstu problema. Možemo reći, danas milioni osoba diljem svijeta oboljevaju od ove bolesti i puno više žene nego muškarci. Glavni problem je hemoglobin, najvažniji sastojak crvenih krvnih stanica je upravo crveni pigment koji se naziva hemoglobin. Hemoglobin se u plućima spaja sa kisikom i raznosi cirkulacijom u sva tjelesna tkiva. Anemija se javlja kada količina hemoglobina upadne ispod nekakvih normalnih vrijednosti, što onda prevedeno znači i ostatke tijela imate puno manju šansu do tog kisika, a vi kada nemate dovoljno kisika u tijelu normalno će se osjećati slabim, umornim, imat ćete bljedu bodu kože i puno drugih simptoma pokazuje da određena osoba ima samu anemiju. A anemija sama po sebi nije bolest, nego simptom bolesti drugog tipa. Sve što može uzrokovati nedostatak i formaciju crvenih krvnih stanica može dovesti do anemije. Hemoglobin je zapravo protein bogat željezom koji vašoj krvi daje crvenu boju. I ono normalno zašto dobivate anemiju, dva su karakteristična i najčešća uzroka, bit će naravno hrana koju vi izuzetno jedete, posebno jako lošu hranu i u vašoj svakodnevnoj prehrani sigurno nedostaje željezo koji smo rekli da je potreban za proizvodnju samoga hemoglobina, ali se hemoglobin sastoji primarno od željeza i nešto što se naziva vitamin B12. Željezo i vitamin B12 su ključni za formaciju hemoglobina, a onda ako nemate ovo u svojoj svakodnevnoj prehrani imate problem ovoga tipa. Dalje, što ste stariji imate veću šansu od nastanka ove bolesti, pogotovo ženski rod. Teško menstruacijsko krvanjenje čest je uzrok anemije zbog nedostatka željeza kod žena u reproduktivnoj dobi, kao i trudnoća, jer vaše tijelo za to vrijeme treba više željeza kako bi se stvorilo dovoljno kisika za bebu. U nekim slučajevima ova vrsta bolesti bude genetski uvjetovana. Određena medicinska stanja mogu uzrokovati unutarnje krvarenje, što može dovesti do anemije zbog nedostatka samoga željeza. I postoji još nekoliko situacija koje sigurno uzrokuju anemiju. Prije svega svi vi, moji dragi gledatelji, koji bolujete od onih problema probavnog sustava, što znači Kronova bolest, SIBO, sindrom iritabilnog crijeva ili slične vrste probavnih poteškoća. Jako lako mogu uzrokovati da u vašem tijelu, čak recimo i rak debelog crijeva i slično, u čirevi, recimo to je interesantna situacija, može uzrokovati da imate pretjerana krvarenja pa da kasnije razvijete samu anemiju. Isto tako morate voditi računa da određene vrste infekcija kao što su kandida i gljivice mogu uzrokovati bolest. Ako imate problema sa bubrezima i anemijom, vaš eritropotein koji kontrolira proizvodnju crvenih krvnih stanica može biti isključen. Ako ga vaši bubrezi ne proizvode dovoljno. I to može biti isto tako uzrok same problema i puno drugih situacija. Međutim, u najvećem broju slučajeva, rekli smo, biti će željezo, biti će vitamin B12. I sve što vi trebate unositi biljke koje imaju upravo ove bitne nutrijente i koji imaju značajnu mogućnost poboljšavanja i stvaranja zapravo samoga hemoglobina. I tu izvanrednu ulogu igra jedna biljka koja se naziva Dong Quai. Postoji jedna dnevna kineska biljka koja se naziva kineska Angelica Dong Quai ili latinski Angelica sinensis. U Kini ova biljka se smatra savršenim prirodnim načinom podržavanja zdravlja žene. Nevjerojatne su zdravstvene blagodati ove biljke. Uzimajući ovu biljku potičete plodnost,
uravnotežujete razinu estrogena, kvalitetu sperme, čak je i prirodni afrodizijak. I ono što je nevjerojatno bitno za reći, ova vrsta biljke, kao što sam napomenuo, u Kini se koristi tisućama godina unatrag, sigurno ima desetke zdravstvenih blagodati, a jedna od njih je upravo sprečavanje i pomoć kod same anemije. Ova biljka ima prilično veliku količinu vitamina B12, što znači ako uzmete preparate od ove biljke, tinkture, čajeve, tablete, kapsule, vi u vaše tijelo ubacujete kvalitetne doze vitamina B12 koji će vama pomoći upravo iz ove situacije. Ono što možemo reći, ima vitamine kao što su biotin, folna kiselina te samo željezo. Ove hranjive tvari su korisni za detoksikaciju krvi i sprečavanju anemije. Uklanja prisutnost toksina i štetnih tvari u krvi. Dong Quai sadrži antioksidativne spojeve za promicanje zdravlja tijela. U tom slučaju pomoći u otklanjanju oštećenja slobodnih radikala. I kao rezultat toga Dong Quai prevenira i liječi veliki broj bolesti i oboljenja. Od bolesti srca, krvnih žila, artritisa, artroza, do u današnjoj emisiji govorimo o samoj anemiji. I kada govorimo o ovoj biljci, ima nevjerojatan utjecaj na poboljšavanje vašeg probavnog sustava. Kao što smo malo prije napomenuli, često imate anemiju usred nedostatka željeza radi probavnih poteškoća. Vama Dong Quai ovdje može pomoći. Prirodni lijek za poticanje cirkulacije, isto tako i izvanredan prirodni lijek za zdravlje srca i naravno krvnih žila. Da uzimate Dong Quai biljku, apsolutno povećavate razinu energiju, ublažavate menstruacijske tegobe, čak se rješavate kašlja, tjeskobe, depresije, jačate imunološki sustav, čak i kožne bolesti i puno toga. Međutim, za današnju emisiju je najbitnija informacija da je ovo jedna od dobro istraženih prirodnih načina sprečavanja nastanka anemije. I ukoliko želite si pomoći ovoga tipa, preporučit ću vam jedan izvanredan prirodni čaj od Dong Quai biljke. U 200 ml kipuće vode dodate jednu malu žlicu Dong Quai čaja. Ostavite 7 do 10 minuta. Sada čaj procijedite i pijete ga 1 do 2 puta dnevno. Ne može biti jednostavnije, ključ je da počnete zdravo živjeti, prakticirati režime prehrane kao što se nazivaju isprekidani post, konzumirati ovu vrstu čaja i sa zdravom prehranom, sa zdravim prirodnim lijekovima na potpuno prirodan i siguran način uklanjate samu anemiju. Ako ste se vi izliječili od anemije i ako znate kakav prirodni lijek koji je vama pomogao, budite dobri pa pišite dolje ispod video zapisa i naravno nekom drugom dajte nekakav savjet koji možda vama pomogao. I veliku ulogu u širenju ovakvih zdravih i dobrih vijesti diljem svijeta imate veliku ulogu, naravno vi moji dragi gledatelji. Podijelite ovaj video zapis sa vama dragim osobama, prijateljima, rodbinom, poznanicima i to je jedini način da ovakve informacije dođu do što je većeg broja osoba u svijetu pa da se prirodno i sigurno liječe od ovakvih vrste bolesti i oboljenja. Moja prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, izlazi krajem 12. mjeseca. I ukoliko želite kupiti moju prvu knjigu, nekoliko jako bitnih informacija trebate znati. Prije svega, knjiga će biti prevedena na hrvatski, engleski i njemački jezik. I samu knjigu kao takvu ćete moći kupiti u 3 formata. Prva 2 formata se nazivaju e-knjiga i audio knjiga, koje se kupuju direktno i budu odmah dostupne putem internetske stranice. Knjiga koja će biti vezana za print, i to je ona čvrsta knjiga koju ćete vi kupovati i doći će u vaš dom, kupovat će se apsolutno u prednarudžbi. Tiskana knjiga ide u prednarudžbu prvih 30 dana. Što znači da prve kopije knjige šaljemo u svijet krajem siječnja 2024. godine. Za sve koji kupe knjigu u prednarudžbi imam veliko posebno iznenađenje. Dakle, ova tiskana ili knjiga ide prvih mjesec dana u prednarudžbu.
i tu ćete imati mogućnosti kupiti putem internetske stranice knjigu i svi vi koji kupite knjigu 5 narudžbi dobit ćete moju osobnu posvetu za sve vas i te knjige idu širem svijeta putem dostavnih službi krajem 1. mjeseca 2024. godine. Kako kupiti knjigu? Prvi korak je da posjetite www.mariolab.eu ili kliknete na poveznicu ispod video zapisa. Pronađite na web stranici web shop gdje se knjiga može kupiti. Sada imate mogućnost prevesti stranicu na engleski ili njemački jezik po potrebi. Sljedeći korak je da izaberete tiskanu knjigu, e-knjigu ili audio knjigu na hrvatskom, engleskom ili njemačkom jeziku. Unesite svoje podatke i izvršite narudžbu. Vjerujem da će ova knjiga promijeniti u potpunosti vaš život, imat ćete nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja vašeg zdravlja i dugovječnosti. I za sve informacije posjetite internetsku stranicu ili kliknite na ovaj link dolje ispod video zapisa. I svi vi koji patite od bolesnih zglobova ili imate bolesna leđa, nazovite moju ordinaciju i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. Kombinirajući najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije sa specijalnim programima prirodnih liječenja, u zadnjih 25 godina izliječio sam tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta. I ukoliko ste jedna od onih osoba koji imate bolesna koljena, imate artrozu, artritise, koljena, kukova ili imate bolesna leđa, pa imate nešto što se naziva diskus hernija, bulging, recimo protruzija, spinalna stenoza, zapravo bilo koju bolest leđa, da kombinirajući moje specijalne metode liječenja imate izvanrednu šansu brzo ozdraviti. Nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona i posjetite Mario Lab centar Zagreb iz Hrvatske i osigurajte svoj termin liječenja ili još više informacija dobit ćete na www.mariolab.eu. I prije što odete, moji dragi gledatelji, postoji još izvanredan broj prirodnih načina koji možu pomoći zapravo sprječavanju nastanka anemije. O tome ćete saznati puno više u ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje na druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.